dakle, ukratko, ako može, prvenstveno, tko je odgovoran za trenutno stanje na Kaštijunu? Pa stvar je kristalno jasna, odgovorni su IDS, te bivši župani Jakovčić i gradonačelnik Pule Miletić, koji cijela njihova plejada kvazi stručnjaka koja je uporno zagovarala jednu vrstu postrojenja, mehaničke biološke obrade koja se pokazala totalni promašaj i koji nažalost onih dana doživljava svoj potpuni krah. Kako je stanje sada na Kaštijunu po vašim informacijama? Stanje je dramatično, dakle na Kaštijunu se nalazi preko 16.000 tona goriva iz otpada, takozvanog SRF-a, 8.000 tona željezne i neželjezne frakcije, a povrh toga na bioreaktivskoj plohi se skladišti i miješani komunalni otpad, dakle na podvedrim nebom na temperaturama od preko 30 stupnjeva. Upozoravali smo da Kaštijun može biti samo zadnja faza u procesu obrade, da se mora riješiti pitanje izgradnje bioplinskog postrojenja gdje bi se obrađivao biološki otpad, kao i da se mora izgraditi sortirnica za područje Istre gdje bi se selektirala korisna sirovina iz miješanog komunalnog otpada, a to su staklo, plastika, papir i ostali korisni ingredijenti. Koje je rješenje po vama i kad je riječ o ovoj tužbi koju ste spominjali, ako možete o tome sad reći? Nažalost, tek promjenom ove uprave počeli smo dobivati i kao vijećnici materijale koji su nam se prije skrivali. Tako smo došli do ovog šokantnog podatka da je uprava Kaštijuna, tada je bio direktor Višnjić, tužio Fond za zaštitu okoliša za 7 milijuna kuna za sufinanciranje troškova probnog rada, gdje je utvrđeno 600 nedostataka, da bi se početkom 2020. godine, dok je direktorica Vesna Dukić odustala od te tužbe po naputku Borisa Miletića, čime je pročinjena materijalna šteta Kaštijunu od 631 tisuću kuna, za koju niko do danas nije odgovarao. Stoga pozivam Državno odvjetništvo Republike Hrvatske kao i policiju da se uđe u Kaštijun, da se utvrdi ko je za to odgovoran. Podsjetit ću, župan Matija Posavec zbog 10.000 kuna je završio u zatvoru, a ovdje se radi o šteti od 631 tisuće kuna.